Upravo je sudjelovanje u operacijama pod vodstvom NATO-a i izravno djelovanje u međunarodnom okružju bila prigoda za izgradnju sposobnosti Oružanih snaga Republike Hrvatske i usavršavanje za zajedničko djelovanje sa savezničkim snagama. Shvaćajući važnost te mogućnosti Oružanih snaga Republike Hrvatske, tada još kao članica Partnerstva za mir, aktivno je prionula opsežnim pripremama i 27. veljače 2003. u operaciju ISAF upućuje se prvi hrvatski kontingent. Bila je to prva misija u kojoj je Hrvatska sudjelovala s jednom svojom postrojbom, a ne samo pojedincima. Sudjelovanje u operaciji nekoliko tisuća kilometara od hrvatskih granica bilo je zahtjevno u svakom pogledu. Uz sveobuhvatnu obuku za djelovanje u međunarodnom okružju bilo je potrebno opremiti kontingente odgovarajućom opremom i, ne manje složeno, ljude i tehniku prevesti u Afganistan. Kontingent je brojio 50 pripadnika, a okosnica mu je bio vod vojne policije. Osim 44 vojna policajca, tada je i 6 časnika upućeno u zapovjedništvo ISAF-a i Kabulsku multinacionalnu brigadu. U vrijeme boravka u misiji i samim pripremama odlaska, iskreno niko u domovini nije znao što nas konkretno očekuje. Kao vod deklarirani za borbenu potporu mirovnim operacijama u međunarodnom okružju NATO to ima svoju težinu. Takva postrojba je imala mandat specijalnih postrojbi. Mi smo bili ujedno i zaduženi za izvlačenje i osiguranje svih veleposlanstva, osiguranje područja, ruta izvlačenja, redovne vojne policijske zadaće. Prvi smo bili dole i sa službenim psima za detekciju eksploziva i droga, tako da je obim zadaća na koje smo se mi i kroz pripremnu fazu spremili, ali je bio toliko velik da je bilo i malo vremena za odmor. Vrlo brzo su prepoznate naše sposobnosti i vrijednosti i prije sredine same misije već smo preuzeli sva rukovodeća mjesta unutar vojno-policijske postrojbe, to je bila satnija, sačinjena od 4 nacionalna kontingenta. Povjerene su nam nazovimo, evo, danas sam civil, pa ćemo nazvati najškakljivije zadaće, od osiguranja u to vrijeme predsjednika Afganistana Karzaija pa nadalje. Smatram da je ta prva postrojba stvorila jako čvrste, duboke, pouzdane temelje za sve kontingente. Dolaskom dole prevezli smo 80 tona tereta. Došli smo na jednu pustu površinu gdje smo trebali svoj kamp izgraditi. I to smo i radili uz svoje normalne redovne zadaće, vojno-policijske u sklopu brigade. I vrlo brzo smo doživjeli svi jedan taj kulturološki šok. Da smo se vratili zapravo iz našeg 20. stoljeća u neko 14. 13. stoljeće. Znači, taj način života i ljudi, kulture, običaja dole koji smo zatekli nas se jednostavno šokirao. I ta misija je prošla dosta je bila zahtjevna jer smo prvi došli dole naoružani kao jedna postrojba Oružanih snaga Republike Hrvatske. Suočili se sa masu problema, stvari koje nismo poznavali, ali evo, naše sposobnosti, tu su bili jako dobri, kvalitetni dečki i koji su imali iskustvo iz Domovinskog rata i brzo su se, tu prilagodili, adaptirali i odradili sve zadaće koje su bile jako zahtjevne. Namjenski organizirane snage vojne policije djeluju u području regionalnog zapovjedništva Capital Kabul i obavljaju u tom prvom razdoblju klasične vojno-policijske zadaće, poput ophodnji, nadzora, uviđaja, te prate i osiguravaju važne osobe tijekom posjeta operaciji. Za razliku od redovitih zadaća u Hrvatskoj, djelovali su u zonama pojačanog rizika i opasnosti. Sukladno sporazuma bili smo smješteni u kampu Werhaus, koji je u to vrijeme našeg dolaska bio pod zapovjedanjem Oružanih snaga Republike Njemačke, kao i samo mislimo je zapovjedan njemački general. Dolaskom taj kamp Werhaus
u omjeru na personalnu veličinu, brojčanu veličinu ljudstva i materijalno-tehničkih sredstava određena kvadratura jednog zemljišta gdje su nas dolaskom kamp pokazali, to je vaš kamp i automatizmom pristupili smo jednim dijelom vojno-policijskim zadaćama, a drugim dijelom graditeljskim radovima jer smo morali stvoriti osnovne uvjete za život. S vremenom se uključuju i u prenošenje svojih znanja pripadnicima afganistanskih snaga nacionalne sigurnosti i afganistanske nacionalne policije, s kojima blisko surađuju, povećavajući tako njihove sposobnosti, ali i razinu vlastite sigurnosti u provedbi svakodnevnih zadaća. Djeluju u sklopu multinacionalne satnije vojne policije Kabulske multinacionalne brigade, a nakon što od 2006. dolazi do organizacijskih promjena u operaciji i njihove zadaće i odgovornosti postale su opsežnije, brojnije i složenije. Znatna i uvijek jednaka brojčana zastupljenost hrvatskih vojnih policajaca u satniji vojne policije Kabulske multinacionalne brigade, predanost i dosljednost naših vojnih policajaca, te maksimalna odgovornost i profesionalnost kojom su pristupali obavljanju svakodnevnih zadaća, pridonijela je i preuzimanju važnih dužnosti. Jedna od njih jest i dužnost zapovjednika multinacionalne satnije vojne policije, provost maršala. U operaciji je kao dio vojno-policijskog voda djelovao i Krim tim, a sa svakim su novim kontingentom u operaciju bili upućivani i vodiči sa službenim psima za detekciju droge i eksploziva, te zaštitno-tragačkim psima. U sastavu vojne policije su dakako i vojne policajke, što je iznimno važno u zemlji kao što je Afganistan, gdje su razlike u spolu tradicionalno ukorijenjene u svakodnevicu i utječu na provedbu vojno-policijskih zadaća. Iako su pripadnici Oružanih snaga Republike Hrvatske već duže vrijeme na razne načine angažirani u obuci pripadnika afganistanske vojske i policije, svakako treba posebno istaknuti njihovo sudjelovanje u Kabulskom središtu za obuku, školi logistike, zrakoplovnom savjetničkom timu, inženjerijskoj i topničkoj školi te školi vojne policije. Od svibnja 2011. projekt vođenja škole vojne policije kao vodećoj naciji povjeren je upravo Republici Hrvatskoj. Riječ je o jednoj od 10-ak granskih i specijalističkih obučnih institucija u Afganistanu, ustrojenih u sklopu NATO-ve obučne misije sa svrhom izravne potpore u obuci afganistanskih snaga sigurnosti. Vrlo često su najviši autoriteti NATO-a upravo ovu školu i hrvatski savjetnički tim u njoj isticali kao primjer izvrsnog rada koji je pridonio da afganistanska nacionalna armija ustroji vojnu policiju koju prije toga u pravom smislu riječi i nije imala. Sudjelovanjem u operaciji ISAF Oružane snage Republike Hrvatske jačale su i usvajale nove sposobnosti. 20 hrvatskih kontingenata u operaciji 10 je godina istinskog doprinosa stabilnosti i miru. Svaki od gotovo 4000 pripadnica i pripadnika Oružanih snaga Republike Hrvatske u sliku hrvatskog vojnika, u sliku Hrvatske kao pouzdanog saveznika, uložio je svoje znanje, stručnost i motiviranost. A upravo lakoća s kojom Afganistanci prepoznaju i pozdravljaju hrvatsku zastavu daje nam za pravo tvrditi kako smo u svojoj misiji uspjeli. godine, kad načelnik uprave vojne policije izdao zapovjed za formiranje antoriške satnije vojne policije 66. bojne i ta smo po novom ustroju satniju, antorišku satniju 66. bojne vojne policije. Naš zadaća je bila obuka borbena, izvršavanje borbenih zadaća, osiguranje štićenih osoba i prvenstveno obuka.
Bili smo smješteni u vojarni Adolf Hill na Sjenjaku i nedugo zatim u 6. mjesecu osnovan nam teroristički kamp vojne policije, antiterorističke vojne policije na otoku Braču na Vidovom gori i tamo smo vršili obuku i selekcija. Nama se tamo pridružili vodovi 67. bojne vojne policije, 68. 71. i 72. Izvršavali smo sve zadaće koje nam zadane od načelnika uprave vojne policije. Vršili smo borbene zadaće i vojno-policijske zadaće. Naša dužnost zapovjednika satne specijalne vojne policije, koja je zapravo pravna slijednica antiterorističke vojne policije, dakle iz Domovinskog rata. Danas je satna specijalna vojna policija jedna od elitnih postrojbi Oružanih snaga Republike Hrvatske. Podupiramo pukovniju vojne policije u njezinim zadaćama. Dakle, misija i namjena same postrojbe, rješavanje visokorizičnih situacija, dakle složenijih vojno-policijskih poslova, te posebnih operativnih postupanja gdje je potrebna brza razmjestivost, dakle, poštivanje procedura, zakonskih okvira, naravno uz uporabu specijalističkih sredstava i opreme koja nam je dana na raspolaganje. Što se tiče same opreme, oprema je danas moderna, nova, dakle, mi razvijamo čitav niz sposobnosti od alpinizma, ronjenja, snajperizma, dakle, svih onih zadaća aktivnosti koje podupiru matricu sposobnosti, dakle, pukovnije kao ustrojstvene jedinice u potpori Ministarstvu obrane i Glavnom stožeru Oružanih snaga Republike Hrvatske. Postrojba je osposobljena za brzi razmještaj putem zraka, dakle, kopna i potencijalno na području akvatorija Republike Hrvatske i razvijena na način da postrojba u svakom trenutku može biti izmještena na svaki dio, dakle i teritorija, akvatorija, plovila, platformi ili drugih objekata od posebnog interesa od značaja za Oružane snage. Prijetnja!